Još minuticu strpljenja. Pozivam sve one koji još uvijek nisu da se registriraju na Slido. I evo još dok čekamo koju minutu, ja ću vas samo odmah sada zamoliti, a na kraju još jedanput i podsjetiti da ste svi na svojim stolcima našli i mali kratki anketni upitnik za koji vas molim da ga posebno pri kraju kad ćete steći dojam o cijelom današnjem događanju ispunite, neka vam to ne bude teško. Ovdje pored nas je jedna kutija i nakon što naše današnje druženje završi, ja vas molim da anketne upitnike ubacite u ovu kutiju kako bismo i mi dobili povratnu informaciju što vam je bilo zanimljivo, što vam je bilo dobro, što možda i nije toliko, možda vaši neki prijedlozi kako bismo za idući put i mi bili pametniji. Osim toga, naravno, svi ste pozvani nakon završetka događanja i na krasan domjenak i naravno nastavak druženja u neformalnijoj atmosferi od pozornice na terasi hotela. A sada vas molim da pljeskom pozdravite naše dvije gošće, povjerenica Europske komisije za regionalni razvoj Corina Crețu. A s nama je i ministrica u hrvatskoj vladi regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabrijela Žalac. Moje dame, izvolite. Ja ću još samo u uvodu kratko reći da će danas sa nama biti i predstavnici županije i grada Vukovara kako bi i oni pridonijeli svemu ovome o čemu ćemo danas govoriti, a naravno i još se bolje informirali. I sada, moje dame, kako je to već uobičajeno, nakon tople dobrodošlice ja ću zamoliti naše kolege da polako pripremimo ono prvo pitanje za Slido, da sa našom anketom krenemo. Dok nam se to ne dogodi, kratko ćemo iskoristiti priliku. Gospođo Crețu, danas ste prvi put u Vukovaru, ovdje u Slavoniji, u Hrvatskoj ste već bili, volite dolaziti. Kakvi su vam dojmovi? Jeste li već i vi ovako vidjeli što je zapravo Europska unija i kako pomogla ovome kraju? Thank you very much for... Puno hvala. Kao prvo, htjela bih reći da mi je jako drago što sam ovdje s vama. Htjela bih vas sve pozdraviti. Hvala i ministrice što me pozvala. Mislim da je ovo jedan poseban trenutak za mene. I da je to zapravo jedan poseban osjećaj što sam danas ovdje s vama, jer dolazim iz države koja je pratila tragedije koje su se nedavno, ne tako davno ovdje odvijale i mislim da je jako važno što smo danas ovdje i što vidimo ovakav živahnu prisutnost mladih i građana i građanki ovog grada koji su spremni surađivati. Jako mi je zaista drago što vidim puno mladih i zaista mislim da je to važno vidjeti na koji način evropski novac može pomoći. Želimo pokazati svoju solidarnost. Ja sam zadužena za regionalnu politiku koja pokušava ispuniti praznine nejednakosti koje postoje na našem kontinentu. Radimo zajedno sa ministarstvom, dakle hrvatskom vladom. Puno zahvaljujem svojoj prijateljici Gabrijeli na njezinom trudu u izgradnji strategije za ovu regiju. Za ovo programsko razdoblje imamo 80 milijardi kuna i radi se o najnovije članici 80 milijuna kuna i najnovije članici Europske unije za koju smo pripremili sredstva. 7 milijardi je već distribuirano. Dakle, imamo 18 milijardi koje će biti investirane u Slavoniji. Dakle, zaista do 2020. zato što želimo stvoriti bolji život za sve, za mlade, za koje je potrebno osigurati budućnost u ovoj prekrasnoj regiji. I znate da
je ovo prekrasna regija gdje se Dunavi, Vuka spajaju i jako mi je drago što sam ovdje i puno hvala na interesu koji ste pokazali. Nekoliko riječi za uvod. Ono što mi se čini zanimljivo je da je ovo zapravo kao početak nekog događanja u Vukovaru ovih dana, a to znači da je i sutra u obližnjem zapravo Belom Manastiru i savjet Vlade za Slavoniju i Baranju. Koliko zapravo je upravo i taj projekt možda prepoznat i od strane Europske komisije, čućemo poslije i povjerenicu oko toga, kao nešto i kao dobar način zapravo kako se regionalni razvoj može događati na terenu kroz zaista konkretne vidljive projekte svima. Pa evo, dobar dan svima. Prije svega našoj povjerenici resornoj gospođi Cretu što je prihvatila našu pozivnicu doći upravo ovdje na istok Hrvatske u Vukovar, danas ovdje održati dijalog s građanima, ali isto tako kako ste i sami rekli, ovo je najava dakle događanja koje će se događati i danas i sutra u našoj Slavoniji i Baranji. Mene to kao resornu ministricu iznimno veseli i zahvaljujem se ovaj puta i DG Regio i Europskoj komisiji i povjerenici osobno na podršci u ovome svemu što Vlada radi i što radimo kroz projekt Slavonija. Želim ovim putem pozdraviti i našeg veleposlanika gospodina Baričevića u predstavništvu Europske komisije u Hrvatskoj, uvažene dožupane, dogradonačelnicu Vukovara, ostale gradonačelnike, načelnike, predstavnike razvojnih agencija, našu zastupnicu u Hrvatskome saboru, gospođu Balić koja je isto tako iz Vukovara, evo i sve uvažene danas goste ovdje, za što očekujem da ćemo naravno postaviti pitanja. Mene jako veseli da upravo projekt Slavonija ima podršku i u Europskoj komisiji, ali da kako i u drugim financijskim institucijama. Mi smo započeli razgovore i sa Svjetskom bankom i potpisali smo određene ugovore o savjetodavnim uslugama za pripremu dakle većih projekata i programa Slavonija za sljedeće razdoblje, a ovo što smo sada napravili jeste da smo kroz postojeće operativne programe, prije svega europske fondove, usmjerili 2,5 milijarde eura, a to je u kunama 18 milijardi 750 milijuna kuna u ovom financijskom razdoblju upravo za projekte s područja 5 slavonskih županija, a to smo se odlučili upravo na temelju pokazatelja koje smo radili dakle i sa Svjetskom bankom, mapu siromaštva, obzirom da ove županije, tu ću isključiti Osječko-baranjsku zbog glavnog grada Osijeka koji ima malo drugačije pokazatelje, međutim ove 4 pripadaju među 2,5% najnerazvijenijih NUTS 3 regija, dakle županijskih razina u cijeloj Europskoj uniji i zato zaslužuju posebnu pažnju, intervenciju, prije svega u gospodarske projekte i sve ono što treba se dogoditi na istoku Hrvatske kako bismo dostigli onu prijeratnu barem razinu obzirom na sva događanja koja su nas zatekla ovdje na istoku Hrvatske. Evo zaista mi smo otvorili i medijima i svima dostupnu informaciju o tome koji su to projekti. Savjet Vlade Republike Hrvatske za Slavoniju u kojem slijede svi resorni ministri nadležni za područja sektorska dakle i ulaganja i svaki puta tu našu sjednicu za Slavoniju pripremamo na način da pripremamo i prijedloge projekata zajednički sa županijskom i lokalnom razinom. Naravno to znači i potpisivanje ugovora, ugovaranje projekata, provedbu investicijskih projekata u konačnici na ovom našem istoku i mene to iznimno veseli obzirom da ja dolazim s ovog područja i zaista mi je iznimno stalo da se ovdje i kroz europske fondove, ali i kroz državni proračun investicije dogode. Hvala vam toliko za sada, za uvod. Hvala ministrici Žalac. Ja se nadam da ste već vi svi drugi uočili naše mlade kolegice koje stoje sa mikrofonima pored vas. Dakle, vrlo ćemo biti otvoreni za sva vaša pitanja iz publike. Dakle, čim signalizirate, naravno kao i u školi, puno vas je mladih, pa će to biti zgodno, ili na fakultetu da želite postaviti pitanje, naprosto dignite ruku. Kolegice će vam dodati mikrofon i vi ćete onda postavljati pitanja i ministrici i povjerenici.
povjerenici. Još jedanput ponavljam, naravno da imamo i Twitter, da možete normalno, ako vam je ovako malo neugodno, uvijek je problem ovo prvo pitanje postaviti. Zato sve nade polažem u vas mlade, super je da vas je toliko s nama danas. Ali ako je lakše, može i putem Twittera. Mi ćemo naravno uključiti i ta pitanja. Za sada nam više stižu zapravo komentari i evo ga, jedan od njih kaže da smo već sada kroz postojeće programe, kroz 5 projekata, da se dobro napravilo. Nadaju se da će ulaganje Europske komisije omogućiti bolji život, to poručuje Europska komisija. Iz gimnazije Vukovar kažu velika većina vršnjaka vjeruje kako novce iz fondova EU-a, pa time i kohezijskih, dobivaju samo oni koji imaju nekakvu vrstu veze ili nešto slično. Kako razbiti tu stigmu među mladima? Pitanje može biti za obje. Dakle, treba li imati političku vezu ili neku drugu da bi se povukao novac iz fondova Europske unije? Kažu iz gimnazije u Vukovaru. Povjerenice? Prije svega, svjesna sam poteškoća s kojima se Hrvatska suočava, ekonomskim poteškoćama, demografskim poteškoćama, ali htjela bih vas uvjeriti da sve države dobivaju novac po istom sustavu i to će biti i nakon 2020. Već smo predložili Vijeću, Europskom parlamentu novi budžet i indikatori su BDP po glavi. Dakle, ne radi se o politici, politika nije politički obojena, mi radimo na tome da poboljšamo život ljudi i naša sredstva, veliki dio sredstava ide najnerazvijenijim regijama i ja se borim za to i mi se unutar komisije borimo za to i želimo da to bude politika solidarnosti. Znate vrlo dobro, možda neki ne znaju, ova politika je 1975. godine napravila, naravno u povijesnom razdoblju kada se, dakle, iz 1975. godine, od tada su se koristili. Italija, Velika Britanija su zatražile sredstva iz Fonda za solidarnost. Ja sad ne znam koliko mladih ljudi znaju kada su glasali da izađu iz tog europskog projekta i da napuste Europsku uniju. Vjerujem da će zažaliti za time, ali ne znam koliko ljudi znaju da su njihovi roditelji, njihovi djedovi imali nove poslove i dobili nove poslove upravo zbog europskih sredstava. Dakle, mi smo bili tamo gdje smo trebali biti i moram reći predstavnicima i parlamenata i gradonačelnicima koji su blizu građanima. Dakle, mi radimo projekte koji su napravljeni baš za određene dijelove, radimo bolnice, dakle sve po potrebi stanovništva. Ja sam odgovorna za 290 regija, svaka regija je drugačija i mi radimo za svih 290 regija i vrlo je važno surađivati kako bismo vidjeli koje su potrebe, dakle lokalna samouprava, gradonačelnici, svi dionici moraju surađivati kako bi zajedno radili strategiju za budućnost ove regije. Konkretno za Vukovar, naravno nikad ne zaboravljamo da smo u gradu heroju koji je toliko pretrpio. Može li Europa i što učiniti za Vukovar? Evo, povjerenica jednim dijelom odgovorila, ali pretpostavljam da i ministrica ima što reći konkretno na tu temu. Ako mislite na ovo pitanje iz gimnazije... I to i ovo, dobro, da, dodatno. Znači, svaki projekt koji se prijavljuje na otvoreni poziv za prijavu projektnih prijedloga ili ograničeni, nebitno, mora zadovoljiti osnovne preduvjete koji su napisani zapravo u samom natječaju, tako da naravno da evaluaciju projekata uvijek vrše oni evaluatori koji imaju dovoljno dobar CV ili ti životopis da bi uopće mogli raditi na evaluaciju
evaluaciji projekata, ja bih rekla da se u kontekstu europskih fondova traži zapravo na neki način ono što se zove konkurentnost. Dakle, koji projekt bolji, taj će dobiti sredstva. U slučaju ograničenih poziva, evo kao što to imamo u slučaju projekta Slavonija, da sad radimo naravno i sa regionalnom i lokalnom razinom, ja bih rekla da je to politička odluka, ali da se u tom prostoru intervenira, ali i svi ti projekti koji se pripremaju kroz ograničeni, dakle ciljani poziv na to određeno područje, se pripremaju po svim pravilima kao i svi ostali, ali ne možemo naravno one kompetitivne natječaje uspoređivati sa ograničenim pozivima. To je odluka koja je temeljena upravo na ovom nerazvijenom području i tako dalje, i mislim da tu treba na takav način intervenirati, ali da sad ima nekakve politike o tome tko odlučuje o tome koji projekt će dobiti sredstva, a koji ne, mislim da to apsolutno treba reći da u europskim fondovima ne dolazi u obzir. Kad govorimo o gradu heroju, iz našeg operativnog programa Konkurentnost i kohezija, dakle intervencijski plan za Vukovar je jedan od 5, dakle malih gradova koji su financirani upravo na temelju programa integrirane fizičke i demografske revitalizacije tih područja. To su Vukovar, znači Beli Manastir s općinom Darda, to je Petrinja, Benkovac i Knin u ovom prvom dijelu. Ja sam se odlučila na tragu onog svega što se trenutno događa i koje su potrebe dodijeliti još novih 10 odluka za male gradove, da već sad počnu pripremati, naravno kako smo donijeli tu odluku sukladno mapi siromaštva koja kaže da su pokazatelji jako loši naravno u tim područjima, a i da se rat događao nekad davno na tim područjima, međutim ta područja još uvijek nisu dostigla određenu razinu razvijenosti. Mislim da je ovaj putem integriranih teritorijalnih ulaganja koji promovira Europska komisija, mi smo tu zapravo jako puno napravili u suradnji i sa gradom Vukovarom, u suradnji s našom središnjom agencijom za financiranje i ugovaranje. Evo tu vidim da je predsjednica Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara i svi zajedničkim snagama radimo na provedbi tog programa. Program je usmjeren i na gospodarstvo, i na infrastrukturu, i na projekte koje je sam grad zapravo prepoznao, potpore za gospodarstvenike. Mi smo povećali osim toga i 50% sredstva proračuna državnoga za Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, koji je zapravo vladin fond u gradu Vukovaru koji ovdje ima sjedište, tako da smo zaista svim tim mjerama, a posebice europskim fondovima, evo tržnicu smo naravno kad se izgradila retroaktivno isfinancirali, dakle i iz intervencijskog plana. To je samo jedan primjer dakle onoga što želim reći, i natječaj za poduzetnike na području grada koji je objavljen, projekti koji se odnose na dakle revitalizaciju grada u cijelosti, sve ono što je gradu važno, to je upravo u tom intervencijskom planu i pripremljeno. Tako da to su konkretni projekti, konkretne stvari na kojima radimo. Mislim da je važno reći da upravo na taj način da lokalna, regionalna i županijska, jel tako, i državna razina samo zajedničkim snagama i zajedništvom mogu tako dobro na vrijeme pripremiti i provesti sve projekte koje su onda naravno na usluzi i građanima konkretno i poduzetnicima, poljoprivrednicima, svima onima koji trebaju živjeti u ovom gradu i naravno podizati, ako Bog da, što prije razinu BDP-a po glavi stanovnika, da se svi ljudi koji su otišli i vrate u ove naše krajeve. Ljudi, samo ću reći, pobjedit će vas twitteraši, ali imamo gospođu iz prvog reda i prvo pitanje iz publike, ja ću prošetat. Meni skoro ni ne treba mikrofon. Treba zbog ostalih. Ja sam mala, ali se dobro čujem. Pozdravljam gospođu povjerenicu Korinu i našu ministricu Gabrijelu ispred Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, tog vladinog fonda koji je ministrica spomenula. Ja bih htjela jedno pitanje postaviti našoj ministrici. Evo, nismo dugo komunicirali na tu temu. Što Republika Hrvatska misli i kakav ima stav o novom prijedlogu Europske komisije za novu kohezijsku politiku iza 2020. znači za novo programsko razdoblje. Evo, ja se zahvaljujem.
Evo, hvala lijepa na tom pitanju. Jučer sam u Hrvatskom saboru malo na aktualnom prijepodnevu isto o tome govorila. To je nekako top tema. Radimo na provedbi ovih sad projekata i ove sad financijske perspektive, međutim već se nakon objave komisije 2.5. paketa, dakle novog višegodišnjeg financijskog okvira, praktički cijelo ljeto priprema i radi na tome kako Hrvatska vidi novi prijedlog višegodišnjeg financijskog okvira. I s povjerenicom sam nekoliko puta o tome razgovarala i evo u ponedjeljak sam bila u Budimpešti na konferenciji koja se zove Prijatelji kohezije zajedno sa povjerenikom za proračun, dakle gospodinom Oettingerom na tu temu. Hrvatskoj je jako važna kohezijska politika, kohezijska i poljoprivredna politika. Mi smo najmlađa zemlja članica, tek smo počeli koristiti sredstva europskih fondova praktički krajem 2016. kad smo započeli zapravo provedbu ove financijske perspektive. Ono što je prijedlog od strane Europske komisije, a sukladno Brexitu, migracijama, sigurnosnom aspektu na razini Europske unije, znači i nedostatku sredstava koje trenutno vidimo na razini Europske unije za novi europski proračun nakon 2020. godine. Nama je u prijedlogu novog višegodišnjeg financijskog okvira smanjena su sredstva za kohezijsku politiku 5,6%, odnosno 9,9 milijardi eura je predviđeno za novi višegodišnji financijski okvir. Mi smatramo da trebamo dobiti više, naravno, a ne manje, međutim kad gledamo zemlje u okruženju koje su po 24% manje sredstava dobile, evo Mađarska, Poljska i tako dalje, možemo reći da u neku ruku mi možemo nadoknaditi taj iznos smanjenih sredstava sa onim što je komisija predvidjela, a to su strukturne reforme i to je 25 milijardi eura koje su ponuđene na razini zemalja članica da koriste i ta sredstva osim ovih za kohezijsku politiku. Ja sam svjesna situacije u Europi, da imamo i situaciju nedostatka sredstava u proračunu, da imamo situaciju sigurnosnih mjera koje treba financirati, isto tako vanjskih granica i migracija. Međutim, ovo su prevažna sredstva za Hrvatsku. 80% investicijskih ulaganja ide kroz EU fondove. To nas svrstava na zapravo početak ljestvice. Mi smo prva zemlja članica po investicijskim ulaganjima iz europskih fondova i mislim da je to nama jako važno. Ono što smo razgovarali već, a to je prijedlog da se poveća stopa sufinanciranja za naše projekte, a da se smanji stopa predfinanciranja, znači zapravo 3 put rezanje. To sam razgovarala sa povjerenikom Oettingerom u ponedjeljak i mislim da ovaj dio koji se odnosi na sufinanciranje projekata od 15% već predstavlja Hrvatskoj problem, a kamoli 30%. To bi značilo zaduživanje. Međutim, situacija kod naših korisnika europskih fondova je takva da ako se zadužite u bankama za jedan projekt, vi narednih 10 godina jednostavno nemate mogućnost niti investirati, niti dignuti sredstva da uložite za nekakav drugi projekt. To je vrlo ograničavajući faktor za razvoj. Mislim da ćemo s komisijom jako puno razgovarati se na tu temu. Znam da povjerenica naša resorna naravno podržava isto ovo o čemu mi govorimo, međutim kako i mi u vladi kada krojimo proračun moramo se dogovoriti kome koliko ide, a imamo određenu sumu novaca. Isto tako u Europskoj komisiji je situacija takva da svaki povjerenik zastupa svoja nekakva stajališta. Mislim da je veliki posao pred nama i ja se nadam, kad smo kod toga, da će Europska komisija usvojiti i da će sve europske institucije usvojiti prijedlog novog višegodišnjeg financijskog okvira do novih europskih izbora, jer to znači opstojnost ovih projekata koji su trenutno u provedbi, nastavak i kontinuitet. Ako se to ne dogodi do novih europskih izbora za vrijeme trajanja ove Europske komisije, ja izražavam, a već sam i to rekla nekoliko puta, bojazan za sve naše projekte na terenu, jer onda će ti pregovori još jedno duže vrijeme trajati, a to će za naše korisnike predstavljati veliki, dakle, problem. Povjerenica Crețu je također htjela odgovoriti, nadovezati se. Thank you very much for your question. Hvala puno na vašem pitanju. Htjela sam reći da u posljednjem periodu, razdoblju, moj prioritet je bio osigurati budžet, fair budžet nakon 2020. I kao što smo rekli, dakle, 80% toga je BDP
po glavi i dodali smo i neke indikatore koji se odnose na nezaposlenost i na nezaposlenost mladih. U Hrvatskoj došlo je do poboljšanja posljednjih godina i BDP raste i u budućnosti iz Nizozemske imat ćemo 12 ili 13 eura po glavi, a u Hrvatskoj će to biti manje. U situaciji smo kada nam odlazi Velika Britanija, dakle što znači da minus 10% ćemo imati u našoj politici zbog Brexita. Izazovi su i migracije, sigurnosti, vanjskih granica Europske unije. Sada je po prvi puta kada imamo ova sredstva za pitanja sigurnosti u Europskoj uniji. Ja sam jako ponosna i mogu reći regionalnom upravi za regionalni razvoj, moram reći da prvi puta u povijesti Europske unije najveći dio ide za kohezijsku politiku. Za razdoblje od 7 godina. Mislim da je vrlo važno sada početi dijalog sa Europskim parlamentom i sa vijećom. Moram također reći da se nadamo da će tijekom rumunjskog predsjedništva u ožujku da će se zemlje članice složiti. Jer vidimo da svuda u Europi danas kasnimo sa implementacijom budžeta i nadamo se da ćemo nešto naučiti iz toga. Ako se ne složimo, ako ne dođemo do dogovora, nećemo moći ni početi sa implementacijom i u svim zemljama imat ćemo 100.000 projekata koji će biti ugroženi jer možda ne bude bilo mogućnosti da se isti završe. Dakle, vrlo je važno da svaka država, sve vlade implementiraju ovaj program unutar roka, ali također i da pripreme kvalitetne programe za sljedeće razdoblje. Želim reći da će Europska komisija i dalje pomagati Hrvatskoj na konkurentnosti i da napreduje prema zajedničkoj snažnoj Europi. Go smoothly for the adoption of the budget. Koliko je važan ovaj slogan riječi o budućnosti Europe razgovarajmo. Kohezijska politika, na koji način će se dalje provoditi, dakle važne su te teme i posebno rasprava o tome kako će izgledati novi financijski okvir ili što bismo mi rekli proračun. Mislim da već imamo sljedeće pitanje iz publike. Bravo, probudili ste mi se. Već sam mislila da će vas Twitter zajednica pojesti. Izvolite. Evo, pozdravljam naše drage gošće i upućujem pitanje ministrici Žalac. Naime, u nizu radionica, konferencija i svega što ste održali u posljednje vrijeme ovdje na ovom području od posebne državne skrbi, posebno sa osvrtom na Slavoniju i na Vukovar, imali smo prilike i kroz medije i kroz ta vaša izvješća čuti koliko se ulaže ili koliko će se ulagati u ovaj dio. Međutim, možda bi nam bilo jako interesantno znati kolika su ukupno iskorištena sredstva do sada europskih strukturnih investicijskih fondova u Republici Hrvatskoj u cjelini. Evo. Hvala
Hvala lijepa na vašem pitanju. Što se tiče, dakle, općenito europskih strukturnih investicijskih fondova u ovoj financijskoj perspektivi Hrvatskoj je na raspolaganju 10,7 milijardi eura. Mi smo trenutno na 53% kad govorimo o ugovorenim projektima od ukupne alokacije. Kad govorimo o sva 3 operativna programa i programu ruralnog razvoja. Što se tiče isplata krajnjim korisnicima, a to je ono kako teku projekti, tako i korisnici naravno dobivaju sredstva za provedbu istih. Tu smo na 14,5%. Međutim, onaj zadnji podatak koji se od prosinca prošle godine kad smo slali u Europsku komisiju zadnju izjavu o izdacima i zahtjev za plaćanje, dakle ovjerena sredstva, a kad ona mogu biti ovjerena tek kad se svi projekti završe, provjere svi prihvatljivi troškovi i tako dalje. Tu smo tek na 9% od ukupne, dakle, alokacije. Mi ćemo do kraja ove godine sve projekte koje smo ovjerili, završili i opet poslati naravno Europskoj komisiji i tada ćemo se sigurno sa začelja ljestvice, to sam već nekoliko puta ponovila, nekako dignuti na sredinu te ljestvice, jer ono što je Hrvatskoj dodijeljeno za 2015. godinu po tom takozvanom N+3 pravilu, a to znači da za 2015. godinu sredstva se moraju iskoristiti do 31.12.2018. godine. Mi ove godine imamo veliki zadatak za ovjeriti ono što je Hrvatskoj na raspolaganju i mislim da ćemo to i uspjeti. Cijeli sustav upravljanja kontrole europskim fondovima radi marljivo na tome poslu. To nije posao samo našeg ministarstva i naše agencije, to je posao svih tijela u sustavu upravljanja kontrole fondovima. To je jedan veliki koordinacijski zadatak na kojem mi radimo i na kojem ćemo jako puno još raditi i čini mi se sve više i više naravno raditi. Što se tiče Slavonije, tu sam već i uvodno rekla, odredili smo 2,5 milijarde eura za ovo područje, dakle ugovorili smo 7 milijardi od 18,7 milijardi, to je 42% od ciljanog, dakle, iznosa. To radimo zajedno s našim regionalnim koordinatorima, županijskim razvojnim agencijama, županijama, gradovima, općinama, sa svima, dakle, koji su uključeni i kroz Savjet za Slavoniju. To je jedan vrlo veliki koordinacijski rad i u pripremi i u provedbi, onda će naravno i rezultati doći. Ja mislim da se rezultati već i vide, ali do trenutka, do tamo 2023. godine, do kad zapravo traje provedba ove financijske perspektive, mislim da ćemo se truditi da sve ove novce koje su nam dostupni maksimalno iskoristimo, prije svega za gospodarstvo, znanost, istraživanje i inovacije, jer to su nekako najključnije 2 teme iz prioritetnih osi koje podižu razinu BDP-a po glavi stanovnika. Hvala lijepa na odgovoru. Može nadopuna, a onda imamo konačno mlade koji će postavljati pitanja. Slušamo. Thank you. Puno hvala. Htjela bih reći samo nekoliko riječi o raspravama, dugim raspravama koje smo provodili i rekla sam i govorila sam ministrici od prvog dana kada smo se upoznali da brojne države su imale probleme u početku programskog razdoblja i tu su veliki izazovi. To je naravno izazov upravo i zato što je Hrvatska dugo i pregovarala i jako je važno da se izgradi administrativne kapacitete i u tom pogledu proračun Europske unije čini 80% ulaganja u Hrvatskoj. To je najviša stopa unutar EU. I zbog tog razloga radimo zajedno kako bi imali što bolji utjecaj, kako bi imali što bolje rezultate. Isto tako tu je i Erasmus i drago mi je što čujem da su i mladi uključeni. 7.000 studenata i studentica uključeno je u razne projekte u Erasmusu. Imamo i Junckerov plan. Oko 300 milijuna eura je investirano u ono što se naziva investicijskim planom za Europu. Dakle, to je novi instrument koji je osmislio predsjednik Juncker.
Postoje brojne mogućnosti, za njih je potrebno znati. Postoje i agende koje isto igraju važnu ulogu kada govorimo o budućnosti. Postavili ste mi pitanje vezano uz proračun. Htjela bih reći da što se tiče prijedloga komisije krećemo prema pojednostavljenju. I mislim da će korisnici imati bolju situaciju što se tiče pristupa fondovima u budućnosti, jer su do sada pravila poprilično komplicirana, ima puno birokratskih prepreka i tu je i prijedlog da postoji jedinstveni okvir za pravila za sve fondova i mislim da je to isto jako važno korisnicima i svime koji sudjeluju u projektima. Hvala. Jednog mladog gospodina, samo nam reci odakle dolaziš. I'm Stjepan Mesarić, I'm from Gymnasium Vukovar. Sam Stjepan Meštović iz Gimnazije Vukovar i ja bih postavio pitanje povjerenici Krecu. Spomenuli ste Brexit, spomenuli ste Ujedinjenu Kraljevinu, tu će biti smanjenje fondova za kohezijsku politiku, iako znamo do kakve će se promjena doći. Hvala, jako dobro ste postavili pitanje. Puno hvala. Dakle, nažalost, imamo državu članicu koja je odlučila na referendumu napustiti europski projekt. Dakle, što se tiče kohezijske politike, to znači minus 10%. I to će biti smanjenje, dakle, od 10% koje će se odnositi na taj proračun. Htjeli smo izbjeći da ne dođe do toga da one regije kojima je novac najpotrebniji ostanu bez novca. I u pregovorima koje provodimo sa Ujedinjenim Kraljevstvom, i znate da imamo gospodina Michela Barniera koji je glavni pregovarač u tom procesu, koji je također nekada se bavio regionalnom politikom, odnosno bio je povjerenik za regionalnu politiku i on je već postigao dogovor sa vladom Velike Britanije za ovo programsko razdoblje gdje će zapravo se utvrditi njihov doprinos, dakle što su postojale određene priče, laži rekla bih, vezano uz da će postojati ružan razvod, da će doći do nekog vrste kažnjavanja te bivše države članice, što moram reći nije istina. I sada smo došli do sporazuma koji govori o tome da će se nastaviti rad vezano uz projekte u Velikoj Britaniji, to su sve učilišta, razni projekti uključeni, u Manchesteru na primjer imamo projekte. Dakle, nastavljamo s projektima, a oni će doprinositi i dalje europskom proračunu Europske unije u ovom programskom razdoblju. Nakon toga više neće biti država članica i više neće imati obvezu doprinositi u proračun. Kao što sam već objasnila, dakle, povjerenik Thompson, povjerenik za regionalnu politiku, koji je jedan od osnivača ove politike, utemeljivača ove politike, je također napomenuo da ćemo na taj način krenuti, bez obzira na njihov izlazak. Ja se molim, evo, da se podigne, izvoli. Dobar dan, pozdrav svima. Ja sam Milica iz Gimnazije Vukovar i moje pitanje uputila bih ministrici Žalac. Koristi li Republika Hrvatska dovoljno Europski fond, kohezijski Europski fond i kako se taj fond ovdje, u koju svrhu se ovdje u Slavoniji on iskorištava? Hvala. Evo, hvala lijepa na pitanju. Ja mislim da sam možda već u ovom prethodnom dijelu možda i odgovorila. Ono što se odnosi na Slavoniju, znači to su projekti i koji se odnose na dakle gospodarstvo, prometnu infrastrukturu, energetsku učinkovitost, dakle ovisno o tome na koji natječaj se to odnosi, ali ja moram reći da zapravo za sve sektore koji su pokriveni dakle i našim operativnim programima, tu je i poljoprivreda, tu je dakle i čak slatkovodno ribarstvo za Slavoniju iz operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo. Znači, onaj dio koji bih nekako najviše istaknula, to je sigurno projekti koji se odnose i na poduzetničke inkubatore i na, dakle, evo, imamo ih i u Vukovaru i u Vinkovcima i u, dakle, našim drugim gradovima
gradovima, općinama, to je prirodna baština, valorizacija kulturne, dakle baštine u konkretne, dakle gospodarske svrhe. Mogu reći evo u Vukovaru, znači crkva, dakle Svetog Filipa i Jakova i samostan koji je financiran iz programa, integriranog programa, dakle kulturne baštine. Mislim, svi oni projekti koji su pripremljeni, koji se mogu prijaviti na naše natječaje, a to je praktički kad gledamo operativni program konkurentnosti i kohezija od onog prvog koji se odnosi na istraživanje i razvoj i inovacije do preko znači gospodarstva, konkurentnosti, zaštite okoliša, znači zbrinjavanje otpada, sve jednostavno ono što smo prepoznali unutar naših prioritetnih osi i to je ono što me veseli. Kad su u pitanju škole, evo a vi dolazite iz škole, onda smo se mi razmišljali zašto nismo u operativnom programu našem našli u onom programskom okviru kad se programiralo one određene godine izgradnju i obnovu škola. To je bilo nemoguće tada uvrstiti, međutim evo i kroz energetsku obnovu, dakle škola, mogu se škole na taj način obnoviti, ali izgradnja novih škola, školskih sportskih dvorana, primjerice hospicija, domova za stare i nemoćne naprosto nije bila moguća. Već sad smo krenuli kreirati ono za sljedeće razdoblje i ja mislim da će upravo svi oni projekti, malo veći projekti koji utječu na razinu BDP-a po glavi stanovnika, utječu na određene grane gospodarstva, a u ovom kraju su to sigurno drvna industrija i poljoprivreda prije svega, a onda naravno evo i pošto se nalazimo uz Dunav, veliki naglasak na vodnim putovima koji su još uvijek nedovoljno iskorišteni. Evo Luka Vukovar koja je tu u Vukovaru, mislim da su to projekti koji će sigurno u narednom razdoblju biti isto tako financirani iz europskih fondova. Pitanja su krenula, sad će toga biti jako puno, vidim prema svim najavama. Samo prije toga možemo li krenuti sa slajdom sa anketnim pitanjem o tome koliko smo svi optimistični kada gledamo na budućnost Europske unije. Ja vas molim, svi ste već vidim na aplikaciji da zapravo reagirate, da uzmete mobitele i da dobijemo i rezultate ankete. Dakle, na pitanje što vas pri razmišljanju o budućnosti Europske unije čini optimističnim. Idemo sljedeće pitanje. Dobar dan, Tanja Cirba, načelnica općine Lovas. Srdačno pozdravljam gospođu povjerenicu Krecu, srdačno pozdravljam našu ministricu Žalac i evo sve vas nazočne. Moram kao prvo pohvaliti rad ministrice Žalac i ove vlade koja je zaista puno učinila na tome da nam približi EU sredstva, to vidimo kroz broj otvorenih natječaja, kroz broj ugovorenih projekata, što nam značajno pomaže na terenu. Također pozdravljam projekt Slavonija, on nam je, na njega gledamo kao slamku spasa za ovo naše napaćeno područje. No moram evo izraziti jednu malu bojazan naših malih općina, koje, govoreći o regionalnom razvoju, koje su evo neposredno u blizini grada Vukovara. Tu govorim i o mojoj općini. Naime, mi smo kao područje bivše općine Vukovar bili, odnosno naši poduzetnici i mještani su koristili povlastice iz zakona o tadašnjem zakonu o razvoju grada Vukovara, koji je sad na snazi i evo to nam je bilo omogućeno posebnom uredbom vlade. No bojimo se da ukoliko u novom zakonu o razvoju grada Vukovara, ukoliko naše područje bude, da tako kažem, ispušteno, govorim i o općini Lovas i o okolnim općinama, bojim se da bi to moglo dovesti do odljeva i poduzetništva i time i stanovništva, jer evo pomalo već primijetimo da su porezne olakšice koje važe na području grada Vukovara dovele do toga da naši mještani polako mijenjaju prebivalište prema gradu Vukovara. Mi koji živimo na selu nikako ne bi voljeli da se to selo isprazni i evo ja se zahvaljujem evo i na ovakvom načinu rada gdje se čuje glas sa terena. Hvala još jednom. Hvala vama. Evo ministrice. Hvala lijepa na pitanju, odnosno komentaru. Znači, mi smo već, pošto sam ja svaki vikend, naravno u ovoj županiji, i dalje nekako 3 dana živim ovdje, a 4 dana nekakvim pravilima sam u Zagrebu. Znam sve o čem se radi i što je načelnica htjela reći. Znači, mi smo trenutno u fazi izrade Zakona o razvoju grada Vukovara i o tome smo sa 3. sad već povjerenicom u tom kontekstu i sa našom resornom
resornom naravno, ali u ovom kontekstu kad govorimo o državnim potporama i olakšicama, razgovarali sa povjerenicom Vestager nadležnom za tržišno natjecanje. Ono što se predviđa za Zakon o razvoju grada Vukovara se odnosi na područje grada Vukovara, obzirom da je sadašnji teritorijalni ustroj u odnosu na onaj kad je zakon datirao iz one godine, dakle bio potpuno drugačiji, nemamo više bivše nekad općine i tako dalje. Međutim, i znam i za tu odluku vlade. Ne morate se sekirati ni brinuti. Znači mi paralelno sa Zakonom o razvoju grada Vukovara radimo na takozvanom phasing out, znači prijelaznom, da se izrazim na hrvatskom jeziku, razdoblju koje se odnosi na ovu trenutnu NUTS-2 podjelu Republike Hrvatske. Što to znači? Zašto ja sad to povezujem? Zato što područje Slavonije i nekad panonske Hrvatske je samo sa jednom bezveznom, moram to tako reći, odlukom, političkom naravno, donešenom 2012. godine povodom pregovora i ulaska Hrvatske u Europsku uniju zbog alokacija i tako dalje stavilo i glavni grad u ovu NUTS-2 kontinentalnu Hrvatsku i time su naši poduzetnici zakinuti za duplo. Da točno se izrazim, znači potpore za gospodarstvo, da su naši statistički pokazatelji drugačiji, bi bile duplo veće. To znači da je s tom odlukom s 39%, znači na razinu od 64% po glavi stanovnika, dakle bruto domaći proizvod skočio preko noći. I to je nešto što mi sad radimo, pokušavamo ispraviti. Sigurno će Hrvatska izgledati potpuno drugačije u toj novoj financijskoj perspektivi. Sad na tome radimo. Službeni zahtjev Eurostatu i komisiji ćemo poslati do veljače 2019. godine, ali u međuvremenu dakako znači i kroz europska sredstva i pomoć u sufinanciranju projekata radimo na tome. Za grad Heroj smo radili sve ono na temelju analiza koje smo napravili, imaju katastrofalne podatke, znači puno gore nego što smo mi sami mislili kad smo krenuli u izradu Zakona o razvoju grada Vukovara. Znači kad kompariramo Hrvatsku, kompariramo znači kontinentalnu Hrvatsku, pa se spustimo na slavonske županije, pa se sa slavonskih županija spustimo na Vukovarsko-srijemsku županiju, pa se s Vukovarsko-srijemske županije spustimo na grad Vukovar. Pokazatelji su puno gori nego što smo još mi i mislili kada smo krenuli u izradu ovog samog zakona. Znači ja sam uvjerena da ćemo mi svim ovim našim aktivnostima doprinijeti ne samo gradu Vukovaru, nego ćemo doprinijeti i Lovasu i Tovarniku i znači svim našim okolnim općinama koje apsolutno zaslužuju poticaje. Evo tu je i gradonačelnik Vinkovaca. Znači Vinkovci su veliki grad u kontekstu našeg integriranog mehanizma teritorijalnih ulaganja. Oni imaju nekakve druge svoje specifične regionalne probleme. Znači na nama je da vodimo računa o svemu onome što treba raditi u narednom razdoblju i ja mislim da se nemaju bojazan sigurno naši gradonačelnici i načelnici u ovoj županiji bojati da ćemo mi napraviti nešto protivno onome što nam govore pokazatelji, a to je prije svega potpore, intervencije u gospodarstvo i sve ono što je pred nama. Jako su zanimljivi rezultati na našem slajdu. Dakle, najviše vas čini optimističnim pojam prilika, Erasmus, to je super, jako je puno mladih, znači prepoznat je. Super je priča Europe House, Slavonski Brod, pretpostavljam da je to. Znači, a krenuli smo s jednim velikim ništa. I u međuvremenu smo, dakle, od pesimista došli u optimiste. Bravo, publika. Još jedno pitanje jedne mlade dame. Ovdje mladi ne vole čekati i ne želimo da čekate. My name is Nikolina and moje ime je Nikolina, ja sam iz gimnazije Vukovar. Moje pitanje je za gospođu Korinu. Imate li neki savjet za regionalni razvoj u Hrvatskoj koji se je primijenio u vašoj državi i koji je poboljšao situaciju, a koji bismo i mi mogli primijeniti? Svaka država je drukčija, ali mislim
da ipak dolazimo iz iste regije, iz istog dijela Europe sa istim izazovima. Također htjela bih reći da država iz koje ja dolazim, nažalost, nije bila jako dobro pripremljena za prihvat ovih svih budžeta. Nismo imali know-how, nismo imali znanje kako to napraviti i nije bilo jednostavno i moj savjet gdje god idem je da iskoristite sve prilike koje imate, jer vidite ovdje prva riječ koju spominjete je prilika. Mi dolazimo iz zemalja u kojima prije 89. vjerojatno niste ni rođeni 89. godine, ali i moje nećakinje ne vjeruju mi kada ja kažem da je bilo nemoguće za nas putovati u Sofiju, da ja nisam mogla putovati u Sofiju. Da ne govorim, da ne spominjem zapadni dio Europe. A sada imamo sve te mogućnosti, možemo odlučiti gdje se želimo kretati, gdje želimo raditi, kako želimo raditi, što želimo raditi. Imamo u financijsku solidarnost i to ne smijemo zaboraviti jer prije 30 godina imali smo rat ovdje, a sada ne smijemo zaboraviti gdje smo krenuli. Moramo znati, ne smijemo uzimati sve zdravo za gotovo. Živimo u svijetu gdje je skepticizam prisutan i raste i to je vrlo tužno za nas građane koji smo živjeli iza željezne zavjese. Potreban nam je dijalog, moramo braniti ove evropske projekte jer donose nam mir, donose nam prosperitet, što uzimamo jednostavno zdravo za gotovo ponekad. Ovo apsolutno prilika je dakle nešto što nam je odnijelo pobjedu. Mi naravno imamo za vas još jedno pitanje koje ćete vidjeti, a više se zapravo tiče Hrvatske i kako vi osjećate da je Hrvatska zapravo ostvarila benefite, odnosno što je po vama najveća korist pridruživanja Republike Hrvatske Europskoj uniji. Znate svi da smo 5 godina punopravna članica Europske unije. Ja se nadam da će odgovori biti isto tako dobri, odnosno što vi prepoznajete, važno je to svima čuti. Mislim da imamo još pitanja iz publike, imamo li u ovome trenutku, jer nam je i Twitter zajednica jako nestrpljiva. Pretpostavljam da su neki od vas i na taj način slali pitanja. Ono što mi se čini zanimljivo, a to je ono na što uvijek upozoravamo i medijski, komplicirane procedure za povlačenje novaca iz fondova. Jedno od konkretnih pitanja nekoga od naših twitteraša bilo je možemo li iza 2020. znači u novoj administraciji, u novoj omotnici očekivati jednostavnije procedure. Hoće li se znači i na razini Europske unije rezati prepreke? As I said from first Kao što sam već rekla, u svim državama članicama jednostavno zemlje se žale na procedure jer su jako kompleksne. U određenim državama su zakoni jako komplicirani. Neke koriste smjernice koje mi dajemo. Pojednostavljenje je jedno od mojih ciljeva. Ja to podupirem jer moramo promijeniti način. Naravno, moramo imati ravnotežu između pojednostavljenja i nadzora tih financijskih sredstava, jer to stoje novac poreznih obveznika. Već smo imali savjetovanja na tu temu i sada smo podnijeli Europskom parlamentu i vijeću naš prijedlog za nova pravila. Kao što sam rekla, imat ćemo jedno
imat ćemo ista pravila za svih 7 fondova, dakle i surađivat ćemo. Mislim da će to pojednostaviti za korisnike način na koji će doći do sredstava, pojačat će sinergije između fondova, bit će jednostavnije koristiti novac iz različitih fondova za različite stvari unutar gradova, unutar regija, jer ako želite koristiti fondove, određene fondove, nećete morati imati toliko puno papirologije kao do sada. I jednostavnije će se doći i predložili smo da se pomogne posebice malim poduzećima, da im se pomogne i nadam se da će evropski fondovi postati zanimljivi za njih, jer žao mi je, tužna sam kada vidim mlade ljude koji mi govore da se oni jednostavno neće više javljati na evropske fondove jer da je jako komplicirano, da je papirologije, puno birokracija, teška i da će se korisnici moći fokusirati ne toliko na papirologiju, na controlling, već da će se fokusirati na provedbu samih projekata. Također i postupak revizije je pojednostavljen za male poduzetnike i neće biti toliko provjera kao prije i nadam se da će se u sljedećem programskom razdoblju pojednostaviti implementacija i da neće biti toliko birokracije. Već je bilo nekog rezanja u ovim našim nacionalnim dijelovima, na tome ste vi inzistirali. Ima li prostora za još, a da i dalje bude prihvatljivo pravilima Europske komisije? Pa uvijek ima prostora i mi zaista gledamo da od natječaja do natječaja pokušamo maksimalno pojednostaviti sva pravila za krajnje korisnike, ali naravno uvijek imajući u vidu reviziju, znači kako nacionalnu, tako i ovu reviziju na razini Europske unije, jer svaki projekt koji je financiran europskim fondovima, znači se mora čuvati sva dokumentacija, svi računi 7 godina, može vam nakon 7 godina što vam je projekt završio formalno doći netko u reviziju, pregledati sve ono kako ste trošili sredstva, plus sredstva moraju biti namjenski utrošena. Kad govorimo o čuvenoj riječi na engleskom simplification, to je naša nekako krilatica Vijeća ministara za kohezijsku politiku, jer mislimo da to pojednostavljenje zaista treba biti na konkretnim projektima, krajnjim korisnicima i o tome smo puno s povjerenicom razgovarali. Mene veseli da u ovom novom prijedlogu višegodišnjeg financijskog okvira i komisija sama predlaže upravo pojednostavljenja procedura i mislim da je to bitno, međutim moram to danas opet naglasiti. Onaj tko želi europska sredstva mora se držati svih pravila koja su tu propisana, jer to su bespovratna sredstva. Ja kažem svakom korisniku našem, kad idete u banku dignuti kredit, na koji naravno plaćate kamate, morate svaki papir uredno predati. Sve što se traži od nas kao upravljačkog tijela koji smo odgovorni za korištenje fondova, prije svega komisiji, jer smo u nekakvom podijeljenom upravljanju europskim fondovima, nismo samostalni. Ako mi odgovaramo za nešto da je ispravno Europskoj komisiji, onda ja očekujem od svih korisnika europskih sredstava da uredno predaju dokumentaciju i da nas slušaju, posebno zato što smo pojačali aktivnosti u provedbi, znači i u našem ministarstvu, pojačali smo i kapacitete i sve skupa i u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje. Ljudi zaista marljivo rade. Ja uvijek kažem da u projektima europskim 24 sata traje radni dan, tu morate bdjeti, voditi računa da je sve ispravno, da sve bude na vrijeme, susrećemo se svi sa problemima, ali pojednostavljenja su nužna i na njima radimo i tu ko radi taj griješi, uvijek ćemo imati nekakvih stvari koje otklanjamo putem, međutim mislim da generalno pravilo vrijedi za sve jednako, ne samo za Hrvatsku nego i za ostale zemlje članice i mislim da se na tom tragu trebamo svi zajednički dogovarati. Evo.
Zabavljamo se i mi prateći vaše odgovore na slajdu. Je li Danijel Mlinarić s nama ovdje? Gdje je Danijel Mlinarić? Da ga vidimo. Sad ću ja prošetati sekundicu do Danijela, on nam je apsolutni hit, a on je očito razlog optimizma kad se razmišlja o Europskoj uniji. Danijele, nemoj da ti bude neugodno. Evo, molim te, digni se da te svi vide. Jedan pljesak za Danijela. Danijele, odakle? Ideš u gimnaziju? Ne, u ekonomsku i upravnu školu Osijek. Kako ti gledaš na budućnost Europske unije? Negoda. Zašto? Pa, ne znam. Još si premlad? Da. Ok, evo ga, Danijel je zapravo potencijal u koji treba ulagati i informirati ga da počne gledati u tu budućnost Europske unije. I želiš li išta pitati? Ne. Ok, Danijel, hvala ti. Imamo li još neko pitanje u publici? Bravo. Ali moramo reći da je ipak edukacija ta koja je najprepoznatija, barem s ovom našom današnjom publikom, kao i u prvom pitanju, Erasmus je jako visoko stajao. Pitanje iz publike ne za sada, idemo na Twitter zajednicu jer oni se jako naljute ako ih pozovemo, a ne uključujemo. Jedno od pitanja je bilo zašto se ne ulaže više baš u Slavoniju. Ministrice? Pa ja bi se dijelom složila sa onim ko je to pitao. Znači, mi smo se na neki način zalagali, evo, još dok sam ja bila ovdje na županijskoj razini u pripremi, dakle, projekata, uvijek smo se zalagali da nam treba poseban operativni program za Slavoniju. Znači, regionalni operativni program za Slavoniju ili prije Panonsku Hrvatsku, gdje su još uz ovih 5 slavonskih županija pripadale Bjelovarsko-bilogorska, Karlovačka i Sisačko-moslavačka županija. Mislim da Hrvatska je mala zemlja, ali zaista je vrlo raznolika. Otoci su jedna priča, Dalmatinska Zagora druga, Gorski Kotar treća, Slavonija četvrta, Zagrebački prsten peta, sam grad Zagreb šesta i tako dalje. Mogli bi o tome jako puno polemizirati. Mi smo upravo zbog toga što sredstva za Slavoniju nisu posebno kroz regionalni operativni program ili operativni program kao što recimo Poljska ima program, operativni program za istočnu Poljsku. Zašto? Zato što je tamo takva situacija da treba poseban operativni program i to je ono što smo mi sada kroz projekt Slavonija da ne mijenjamo jer nemamo vremena mijenjati naravno operativne programe i partnerski sporazum s Europskom unijom i rekli da ćemo uložiti ova sredstva upravo na ovo područje. Ja uvijek mislim da ona mogu biti puno bolja i puno veća, zato trebaju pripremljeni projekti kvalitetni, zato smo uveli sada Svjetsku banku u rad na programiranju već sad za novo financijsko razdoblje. Slavonija će imati više novaca, ja sam u to uvjerena, za sljedeće razdoblje i radit ćemo na tome da ima poseban operativni program. Dajemo sredstva i za pripremu dokumentacije kako bi znači upravo na taj način pomogli i u tom nedostatku sredstava. Mislim da uvijek može puno više i puno bolje, ali evo zato na tom sad radimo i na tome ćemo sigurno inzistirati kao vlada i u sljedećem razdoblju. Za povjerenicu ću pokušati objediniti dva pitanja, čini mi se koja se i ponavljaju u raznim varijacijama, a to su postoji li neki katalog projekata koji je usklađen sa svime onime što može proći na natječajima kada ih se raspiše za europske fondove, a nastavno na to i kako ove ideje koje pa i ovi mladi ljudi ali i svi ostali sa terena imaju pretočiti u projekte koje ćete onda vi nama prihvatiti i isplatiti nam sredstva za njih. In the 2014. i 2020. je razdoblje u kojem je vaša država imala barem pristup 11 milijardi eura i prema novom prijedlogu nakon 2020. biti će 10 milijardi eura. Dakle, to je dosta novca kojim se može poduprijeti puno projekata, to je jako važno napomenuti. Dakle,
Mi ne možemo financirati snove. Snovi se moraju pretočiti u dobre projekte i onda ovisi o državama na koji način će preusmjeriti sredstva gdje će se te promjene najviše vidjeti. I to ovisi o zajedničkom radu. Ne može se to delegirati samo na jednu vladu ili jednog gradonačelnika. Dakle, moramo raditi zajedno i u narednom razdoblju smo se odlučili za 5 tematskih ciljeva, no države članice će same odrediti i definirati svoje tematske ciljeve u skladu sa svojim potrebama. Ne znam da li sam dobro shvatila vaše pitanje? Jeste. Ideje koje ljudi, razumijete, imaju, kako ih na najbolji način, kome da se zapravo obrate? To je njihovo pitanje. Što je vaš savjet? Kao prvo, mladima bih savjetovala da pogledaju sve mogućnosti koje im stoje na raspolaganju. Tu su, na primjer, mala i srednja poduzeća, programi za njih. To je najbolja linija, najpopularnija linija. Projekti postoje i za različite općine, lokalne zajednice, urbana središta, za gradove i općine koji to mogu koristiti. I tu je još više mogućnosti koje će se otvoriti nakon 2020. Dakle, tim putem će se moći stvarati projekti. Isto tako, administrativni kapaciteti se mogu ojačati i onda dolazi do jako dobrih projekata. Jako važno je ojačati i tu stranu. Administrativni kapaciteti u velikom broju slučajeva znaju biti važniji nego sam novac. U Briselu ponekad postoje sredstva, postoji novac, ali nemamo velike projekte koje možemo financirati. Europska komisija odobrava projekte koji su vrijedniji od 50 milijuna eura. Zadnji projekt koji sam potpisala, sjećam ga se dobro, to je most na Pelješcu i jedva čekam da ga otvorimo. Ja se nadam da ćete me pozvati na otvorenje mosta. Savjet ljudima na terenu, kako neke ideje koje imaju, što s njima učiniti, kome se javiti prvome kako bi u konačnici se projekt i ideja realizirali? Evo, ja ću to reći upravo iz perspektive Hrvatske i povjerenici će to sigurno biti jako drago. Vidjela sam da je tu postavljeno pitanje ima li katalog projekata koji odgovara strateškim dokumentima. Dakle, mi kad smo zatekli na neki način situaciju da imamo 200 nacionalnih strateških dokumenata, 1700 lokalnih i regionalnih na 4,2 milijuna stanovnika, onda smo rekli pa ovim se ne može naravno upravljati. Onda smo se odlučili na izradu zakona o strateškom planiranju i upravljanju razvojem i tu smo jasno propisali da ćemo imati samo jednu nacionalnu razvojnu strategiju Republike Hrvatske do 2030. godine i sad na njoj intenzivno radimo uz pomoć Svjetske banke. A onda želim vidjeti akcijski plan sa projektima i linijama budžetskim, da li europskog proračuna ili državnog proračuna. Mi se već za to pripremamo, pa kad budemo krenuli raditi operativne programe, onda ćemo naravno znati točno s kojim projektima ćemo doći na vrijeme pripremljenima pred Europsku komisiju. Kad govorimo o katalogu, bazi projekata, mi je uspostavljamo sada u cijelosti vrlo jednu interaktivnu bazu u kojoj će se znati po tom zakonu točno koje projekte imamo u kojoj općini, gradu, znači svim javnim tijelima u Republici Hrvatskoj u pripremi, projektnoj dokumentaciji, studiji i tako dalje i točno ćemo znati što imamo zapravo od prijedloga, ideja i tako dalje, jer nije svaka ideja potencijalno niti projekt, niti svaka ideja može biti financirana i to svi moraju jasno i glasno znati. Moramo znati točno s čim raspolažemo i kud idemo. Kad govorimo o tome gdje se građani
građani obični mogu javiti. Mi smo naravno imali revizijski nalaz od Europske komisije što se tiče administrativnih kapaciteta. Mi smo prilikom zadnje posjete povjerenice Crețu 27.4.2017. godine, imali smo i Citizens Dialogue u hotelu Sheraton tada popodne, donijeli odluku o zapošljavanju u tijelima u sustavu upravljanja kontrole europskim fondovima sukladno radnoj opterećenosti svih ministarstava da pojačamo broj ljudi koji treba raditi na provedbi ovih 10 puta više novaca nego što smo imali ranije. Bez ljudi to ne ide. Znači, bez ljudi koji znaju raditi. Onda smo naručili još jedno istraživanje, to se vidim vrti jučer i danas po medijima, koje kaže da nam na terenu fali 2700 stručnjaka koji trebaju pripremati, provoditi projekte. Mi smo toga svjesni. Mi smo čak pojačali, evo, sa županijskim razvojnim agencijama koje su, znači, regionalni koordinatori po zakonu o regionalnom razvoju, znači, ispostave naše praktične desne ruke na terenu i lokalne agencije koje gradovi financiraju za pripremu projekata. Tu smo čak i raščistili s tim zakonom ono što se događa na tržištu, a to je da ne mogu županijske razvojne agencije koje financira jedinica lokalne, odnosno regionalne, u ovom slučaju samouprave, znači donacijskim sredstvima za rad, naplaćivati isto kao i neka tvrtka koja na tržištu radi i priprema europske projekte. Ima dovoljno, sad ja već mislim, i kapaciteta na terenu, ljudi se mogu javiti uvijek za savjet i u županijske razvojne agencije i u lokalne razvojne agencije, to je nesporno. Mogu se javiti, znači, i konzultantskim tvrtkama koje rade određeni posao, tako da novaca ima na pretek, posla ima jako puno i za sve ima prostora i mislim da na našoj centralnoj web stranici www.strukturnifondovi.hr sve piše. Tko zapravo, koji natječaji su u tijeku, koji su u najavi, gdje se možete javiti, uvijek se može postaviti pitanje i ministarstvu i središnjoj agenciji, tu smo na raspolaganju. I ono što je najvažnije od svega, na čem je naša povjerenica Crețu inzistirala, to je i na našem vijeću ministara, to je upravo vidljivost europskih projekata i da javnost zna gdje se može obratiti. Mi smo nekako prije 5 godina ušli u Europsku uniju kao zemlja članica i zaboravili da trebamo i nastaviti još više informirati i obrazovati. I to je ono što je ključno, na tome jako puno radimo, pojačali smo tim u ministarstvu i pozivam zapravo sve građane, evo ovim putem na našem ovom dijalogu, da se uvijek mogu javiti i pitati kako i gdje, postoje ljudi koji to znaju, mogu i moraju. To sam neki dan rekla, ne može poljoprivrednik sjediti na traktoru i pisati europski projekt. On može raditi svoj posao, a netko drugi treba raditi posao pripreme i provedbe projekata i to je ono što treba jasno glasno reći. Imamo još jedno pitanje iz publike. Ja molim da se doda mikrofon. Izvolite. Dobar dan, ja sam Lana Majer iz Europskog doma Vukovar. Pitanje za ministricu Žalac, nastavljajući se na ono što ste govorili o Hrvatskoj kako je raznolika i možda je perspektiva za Slavoniju, uzimajući u obzir i Dunavsku strategiju, upravo u prekograničnoj suradnji sa susjednim zemljama. Je li možda u planovima za Slavoniju, jesu li takvi projekti koji uključuju suradnju sa Mađarskom, Srbijom, Bosnom i Hercegovinom? Hvala lijepo na tom pitanju. Ja mislim da će i povjerenica htjeti vrlo rado se uključiti u odgovor na ovo vaše pitanje. Da, ti su projekti već unutar projekta Slavonija koji se financiraju iz Europske teritorijalne suradnje, pošto naše ministarstvo je i upravljačko tijelo zapravo za sve programe i prekogranične i transnacionalne i međuregionalne projekte. Dapače, apsolutno Dunavska strategija je nekako meni jako mila, obzirom da sam od prvog dana bila uključena u radnu skupinu za izradu uopće Dunavske strategije, sad se Branko smije, ali znači to je tako. Mislim da su ti projekti u povezivanju prekogranične,